Karta s blagom. Otok s blagom. Moramo ga pronaći. Ja sam kapetan, ja odlučujem što ćemo s blagom. Neki od nas pretrpjeli su mnogo više od vas dok smo ga uzimali uz dužno poštovanje. On je u pravu, kapetane. Sve nas se pita. Sve nas. Svi smo sudjelovali u tome. To je bilo potrebno, gospodine. Vratite se na svoje položaje ili nećemo doživjeti sutrašnji dan. Idemo! Ajde, ljudi, uprite svom snagom. Okrenite jedra prema vjetru. Crni psu! Prokletstvo, gdje si? Moramo razgovarati. Prestani s tim, podlo pseto! Crni pas za tebe. Nema podlaca ovdje. Dakle, što te muči? Kapetan, nikad neću doći do onoga. Naravno da hoćeš. U pravu si, glede kapetana. Ali mi ćemo nešto poduzeti. Koji vrag? Vrag nema ništa, zovem Flinte. Kapetan Flint. Više nisi. Žao mi je što je moralo ovako ispasti, Flinte. Dobro da imamo Flinove karte. Inače nikad ne bismo prošli ove sprudove. Gospodine, kapetane, crni psu, tražim dopuštenje da nahranim kapetana zatvorenika. Imaš dopuštenje, ali pripazi na njega. On je stari prevarantski gusar. Hvala, Bene. Bolje da sada kreneš obavljati svoje poslove. Sretno, kapetane. Jesmo li već stigli? Uskoro. Flintov brodski dnevnik za sada ne spominje novac, ali rukopis mu je loš.
Što se dogodilo? Ne znam, slijedio sam kartu do riječi. Prevarantski stari lisac me nadmudrio. Promijenio je kartu. Sredit ćemo te, Flinte. Ma koliko trebalo, sredit ćemo te zbog ovoga. Bio je to najljepši komplet sa stolom i stolicama po vrlo razumnoj cijeni. Obećavam ti, nećeš požaliti. Ođi me, ti si tako dobar dečko. Hvala, gospođo. Sam, otac te jako dobro naučio postolarskom zanatu. Baš kao što i ja učim svog sina Jima kako da vodi gostionicu. Mogao bih je i voditi sada, kad bi mi dopustio. Imaćeš mnogo vremena za to kada odrasteš, Jime. Da, gospođo Jones, to je tih i miran život. Sve što čovjek može poželjeti. 15 muškaraca na mrtvačkom sanduku, jo, ho, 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 i boca ruma. Učim svog momka da tako spravlja jaja. Tako pametan dječak. Ja ću otvoriti. Rum! Irak je spreman za odmor, jo, ho, ho, i boca ruma. 15 muškaraca na mrtvačkom sanduku, jo, ho, ho, i boca ruma. Jamese, molim te, zamoli kapetana da plati svoj račun za sve ove mjesece. Duguje nam mnogo novaca. Zašto ga ne pitaš, oče? Jednog dana, kad odrasteš, Jime, razumijet ćeš. Da, oče. Jime, javi mi kad dođe doktor Livesey. Da, majko. Gdje je moj doručak, momče? Evo, Pazi, dječače! Bill, daj, poznaješ starog mornara s istog broda? Crni pas! A tko drugi? O, Bile, dugo se ne vidjesmo nas dvojica. Momče, još ruma! Znamo da ga imaš, Bile. Mi smo isti. Uvijek to kažem, zar ne? Ne, i dosta s tim, Billy Bones! Mora pobjeći odavde. ali zašto, kapetan? Koš, rum, još ruma! A, a, a. Jime? Doktor Livesey. Molim da pomogne mi s ovim stvorenjem. Imali ste napada jer ste popili previše ruma, razumijete li?
Gdje je crni pas? Reci mi, momče. Jime, dao sam sve od sebe da spasim bezvrijedan život ovog čovjeka. Daj mi ovaj lijek 2 puta dnevno, idem vidjeti tvog oca. Upamtite, gospodine, ako nastavite piti rum, umrijećete. Lijek. Lijek! Crni pas je opasan, ali drugi su još gori. Traže moju staru morsku škrinju. Škrinju, Jime. Ja sam bio prvi časnik starog Flinta i samo ja znam to mjesto. Nemoj dopustiti da im otkrijem crnu točku, Jime. Nemoj im dopustiti, dječače. Što je crna točka? Drži oči širom otvorene i podijelit ćemo popola. Časti mi. Ja. Ja. Majko! Naša najdublja sućut, Jime. Tvoj otac je bio dobar čovjek. Trudio se najbolje što je mogao. Onaj gusar ga je otjerao u grob. Barem imaš gostionicu koju možeš voditi sa svojom majkom. Da, valjda je tako. Hoće li neki dobar prijatelj reći jednom slijepcu u kojem dijelu države se nalazi? Bio bih mu vrlo zahvalan. Nalazite se u Admiral Benovu, u Black Hill Cove, dobri čovječe. Aha, hoćeš li mi pružiti ruku, moj ljubazni mladi prijatelju, i povesti me unutra? Ne! Ne! Pusti me! A sad, dječače, odvedi me do kapetana. Došao mi prijatelj Bile. Bill, taj sam. Makni se od mene! Bile, sjedi tu. Djeđače, primi ga za lijevi ručni zglob i približi ga mojoj desnici. Imaš vremena do 10, Billy Bond. To sam obavio. Do 10, Billy Bond. Tko je to bio, kapetane? Što vam je to dao? Crna točka. To znači da dolaze Flintova posada. 6 sati. Nikada je neću dobiti, nikada. Dobiti što, kapetane? Dobiti što? Ne diraj ga, Jime. Rekao je da dolaze gusari, ali nije rekao zašto. Bože, o ne. Doći će za 6 sati.
Mislim da je mrtav. Molim vas, gospodine Cart, trebamo pomoć da obranimo gostionicu. Uzet ću svoju mušketu. Dakako, mi ćemo vam pomoći. Velika vam hvala. To su Flintovi ljudi i krenuli su ovam. Flint! Sretno vam bilo, Jime. Žao mi je. Čekajte! Jime, bojim se da se vratiš u gostionicu. Namjeravam uzeti novac koji nam kapetan duguje. Za 3 sata doći će Flintovi ljudi. Moramo otvoriti kapetanovu škrinju. Ključ, Jime. Konac, duhan. Požuri, Jime. Znam. Što vidiš, Jime? Ovdje nema ničeg drugog. Možda da mu opet pretražiš džepove? Samo trenutak. Što je, sine? Znao sam da mora biti ovdje. Pogledaj. Uzet ću samo ono što mi duguje. I ni novčića više. Što je ovo? Prljavo je, mladiću, eto što je. Majko, to je karta. Jime, ne ometaj me dok brojim. To nije bilo kakva karta. To je karta s blagom. Slušaj. Majko, slijepi gusar. Jime. Majko, vratit će se s još gusara. Uzmi cijelu vreću. Neću se spuštati na njihovu razinu. Dođite, momci! Moj članak! Sloni se na mene, majko.
završite vrata! Grabite dječaka! Moram dobiti tu kartu! Čekajte! Čekajte, pomozite mi! Pomozite mi! Aaaa! Trebamo vašu pomoć. Odvedite nas doktor Livsliju. Flint bio je najkrvaviji gusar od svih. Crnobrad je bio dijete u usporedbi s njim. Što su ti gusari tako gorljivo tražili? Ovo. Je li taj kapetan Flint poznat po tomu da je zakopao blago? Pa da! Najveće koje je ikada plovilo morima, kažu. Da vam pokažem. Držeći smjer sjever, sjever-sjever-istok, otok Kostora istok, jugoistok. Pa prema istoku. Moramo ga pronaći. Nabavit ću najbolji brod i najprobraniju posadu u Engleskoj. Mladi Jim Hawkins bit će brodski mali. Uz dopuštenje njegove majke. Dakako, i ti ćeš poći, Joyce. Imat ćemo pustolovinu i bogatstvo kako nismo ni sanjali. La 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 la. La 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 la. Brod je pun i spreman za more. Doktore, niste mogli zamisliti slađu škunu. Zove se Hispaniola. No, zabrinjavala me posada. Našao sam tek 6 slobodnih ljudi kad mi se sreća osmijehnula. Stajao sam na doku kad, posve slučajno, započeh razgovor s jednim starim mornarom, koji je poznavao sve mornare u Bristolu. Tražio je mjesto brodskog kuhara kako bi se opet vratio na more. I jadnik je gostioničar koji je izgubio nogu služeći državi. Kreni! Iz sažaljenja s mjesta sam ga zaposlio. Mislio sam da sam našao samo kuhara, ali nas dvojca okupili smo najžilaviju moguću posadu u samo nekoliko dana. A kao prvi zadatak povjerio sam mladom Hawkinsu da prenese upote našem novom kuharu u gostionicu. Zdravo, sinko. Tražiš taticu? Ne, ja... Zdravo, George. Kakav ti je grok, Edvarde? Danas si ostavio gospođu kod kuće, Charles. Gospodine Silver, Da, momče, to mi je ime svakako, a tko si ti? Jim Hawkins, gospodine. O, jasno mi je, ti si naš novi brodski mali. Drago mi je što te vidim. I meni je drago što sam vas upoznao. Poslali su me...
Zaustavite ga, to je crni pas! Baš me briga tko je, nije platio račun. Tove, potrči i uhvati ga. Što si rekao, tko je ono crni i što? Pas, gospodine. Zar nam gospodin Trelawney nije rekao za gusara? On je jedan od njih. Gusar u mojoj kući! George, potrči i pomogni tomu. Jedan od tih nevaljalaca, jeli? Grozan, zao čovjek, gospodine. Ajde da vidimo. Crni pas. Ne, nije mi poznato to ime. Meni ne. Nekako mi se čini da sam... Da, vidio sam tog nevaljalca. Dolazio je ovamo sa slijepim prosjakom. To je Pew. Bilo su Flintovi ljudi. Flint? No, on je bio najgori od svih. Ako uhvatimo tog crnog psa, ja ću... Izgubio sam se u gomili, Johne. Izgubili! Zar trčite na jednoj nozi kao stari John? Vrati se na svoje mjesto, nesposobnjaković u tome. I ti! Dobri su to momci, samo su priglupi. Ti si mlad, ali si pametan. Vidio sam to čim si ušao. Ali što će gospodin Trelawney misliti da je prokleti gusar sjedio u mojoj kući i pio moj rum? Račun! Račun? Novac koji mi duguje za 3 čaše ruma. A, zašto se žderem? Neke novce nikada neću vidjeti. Gospodo, čini se da sam pogriješio glede posade. Drago mi je da ste sretni. Daleko od sretnog, doktore. Gospodo, cijela posada zna da plovimo u lov na blago. Netko je pričao, Nemoguće. barem im niste rekli gdje je karta, ako uopće znate gdje je. Nitko ne smije znati gdje je, čak ni ja. Tako, i gospodin Trelawney, razmazit ćete ljude. Gospodo, dupli grog i bačva s jabukama. Od toga neće ispasti ništa dobro. Razmažene ruke stvaraju vragove. Tako ja mislim. Kapetane, Izvješće. kopno ćemo ugledati večeras, najkasnije sutra ujutro. Tako brzo. Hvala, gospodine Andersone. Ispričajte me. Još jedna sitnica od tog čovjeka i eksplodirat ću. Johne, Zdravo, Jime. Došao si popričati sa starim Johnom. Nitko nije više dobrodošao od tebe, sinko. za manje od jednog dana smo udaljeni od kopa. Ma zar to nisu dobre vijesti? Izvoli, momče, pokaži kapetanu što misliš o njemu. Hoće li uzeti od mene? Sad te poznaje, Jime, mislim da hoće. Podignite zastave! Podignite zastave! Posljednja. Ne, ja, sinko. Silver. Flint je bio kapetan, ja sam bio počasnik. Dugi John s Flintom.
I crni pas je bio ondje i stari Pju, dakako tada nije bio slijep. U istoj brodskoj salvi u kojoj sam ja izgubio nogu, Pju je izgubio vid. To ne može biti istina. Ne može biti. Flint je bio najopakiji među opakima. Aj, Dick, ali i sam Flint se bojao mene. Onda je većina Flintovih ljudi na ovom brodu. Većina. Najsurovija posada na moru. Znam da ćeš se pridružiti nama, Dick. Mlad si, jesi, ali si i pametan. To je rekao i meni. Shvatio sam to čim sam te prvi put vidio. Pridružit ću vam se, Johne, Silver. Što ćemo s kapetanom i ostalima? Slušaj ovo, ja sam jednostavan čovjek, kompa, ali dužnost je dužnost. Kad pronađemo blago, smrt. Ne! A sad uskoči kao dobar momak i daj mi jabuku, Dick, da malo smočim lulu. Kopno! Da vidim. Napokon. Moram reći kapetanu. Hvala ti, Jime, što si nam spasio živote. Ma nije to ništa. Kapetane, čekam vašu zapovjed. Nemojte da gusari saznaju da smo ih razotkrili. Moramo nastaviti dalje. Ako zapovjedim da se okrenemo, gusari će nas odmah napasti. Moramo vidjeti koliko nam je ljudi odano. I moramo se naoružati. Jime, Da, gospodine. drži se uz mene. I uzmi ovo. Jime, rabi ga samo u krajnjoj nuždi. Doista, doktore, ne odobravam davanje oružja djeci. Tko je to dijete? Oprostite, gospodine, ali u satima koji nam predstoje možda nam zatreba svaka pomoć koju možemo dobiti. Ako svi gusari pođu, napašćemo ih s broda. Gusari djeluju kao da su spremni napasti. Mi moramo napasti prvi. Ponudit ćemo posadi slobodan dan na kopnu. Ako ni jedan gusar ne ode, borit ćemo se iz kabine. Ako odu samo neki gusari, borit ćemo se protiv onih koji su ostali na brodu. I onda ćemo podići jedra, ostaviti ostale na otoku da se tuku i ubijaju od alkohola. Blago ćemo staviti za neka druga vremena. Ako moramo. Uživajte na odmoru na kopnu, ljudi. Zaslužili ste ga. Najljepša hvala, kapetane. Veslaj! Gdje je dječak? Posljednji sam ga put vidio kraj krmenog jarbola. Ja znam gdje je blago i kako izaći na kraj s gusarima. Pokazat ću ja njima tko je samo dječak. Pokazat ću tom Johnu Silveru tko je pametan. Jesi li to ti, Jime? Što? Zar se dječak ukrcao? O ne! Jim! Drago mi je što si pošao, sine. Vidimo se na kopnu. Doživjet ćemo pustolovine, momče, ti i stari John. Ne možemo podići jedra bez Jima. I ne možemo ga ostaviti na otoku s tim gusarima. Oh, taj glupi dječak sve je upropastio.
Jime, čekaj! Jime! Gospodine, ako smijem pitati, što kapetan i vlastelin rade dok mi tovarimo ove čamce? Samo malo kućanskih poslova. Molite se da nas možete zadržati ovdje, kapetane. Ili jedan od nas, vi ili ja, nećete preživjeti povratak kući. A vi se još morate suočiti s dugim Johnom Silverom. Što je to bedlo za Boga? Rekao bi da je to bio Elić Smajec. Zvuči kao da mi se nije htio pridružiti. Onda mu spokoj duši, bio je dobar mornar, a što se tebe tiče, Johne Silveru, ni ja ti se neću pridružiti. Ako umre kao pas, umrijeću radeći svoj posao. Drago mi je da ste nam se pridružili, Gray. Da, gospodine. Rekao sebi, bilo bi mi mirnije da je kapetan poslao onu šestoricu Bogu na istinu nego u zatvor. Gospoda to ne rade. Onda se nadajmo da su i oni drugi gospoda. Ne približavaj se! Molim vas, gospodine, molim vas. Tko si ti? Ja sam siroti Ben, 5 godina nisam ni s kim razgovarao. Ostavljen sam na pustom otoku prijatelju. Živio sam sam od bobica i školjaka, da slučajno nemaš komadić sira od sebe. Naravno, u džepu mi je uz kraljevske dragulje. Nema sira. Nema. U mnogim sam usamljenim noćima maštao o siru. Uglavnom topljenom. Ja ću te čuvati, a ti mi daj sir. Ja imam sredstava, dječače, imam. Dobro ću te paziti. Iskreno mi reci, to nije Flintov brod. To nije Flintov brod. Flint je mrtav. Ali na brodu su neki od Flintovih mornara. Zajedno s mornarima koji su nam odani. Ne čovjek s jednom nogom? Silver, sad ga mrzim. Onda on ima kartu. Vratio se po Flintovo blago, bio sam na Flintovu brodu kad ga je zakopao. Flint je ubio šestoricu koja su mu pomogla da ga zakopa. Stanimo na ovom otoku i pronađimo blago, rekoh. Stani, molim te! Tražili smo i tražili, ali ništa nismo našli. Oni odlaze na brod i kažu, ti ostani ovdje sam, Bengani, pazi na sebe. Prije 5 godina ili 6. Sad se Silver vratio. Dobro si. Odvedi me s ovog otoka i imam maleni čamac ispod bijelih stijena je. Tko puca na koga? Pseta su se oslobodila. Čekajte kopno i ponesite koliko god možete.
Brzo, momci! Zaklon! Moram pomoći prijateljima. Potražit ću te. Gusari su zauzeli brod. Tamo idem. Bijela stijena. Možda je čamac Bengana ondje. Povlači se, momci. Engleska zastava. Jim, hvala nebesima da si živ. Ali gospodin Redruth nije. Jer nije slušao zapovjed i otišao si na kopno. Ali ja... Mogli smo uzeti brod i ostaviti na otoku te gusare, ali morali smo doći na kopno i boriti se s njima da te spasimo. Sedmoricu pobunjenih mornara strpali smo u zatvor, no očito su uspjeli izaći. Žao mi je, gospodine. Da, vjerujem da jest. Kapetane, smolite, zastava za primirje. John Silver osobno. Zastava za primirje. I što želite s tom zastavom? Da kapetan Silver dođe na brod i pregovara o uvjetima. Kapetan Silver? Ne poznajem ga. Tko je on? Ja, gospodine, ovi sirotani su me odabrali za kapetana kad ste ih vi napustili. Voljni smo se predati, ali možemo dogovoriti uvjete i tu nema što se vam. Samo tražim vašu riječ da ćete me pustiti živog i zdravog iz ove ograde. Čovječe moj, nemam nikakvu želju pregovarati s vama, ali ako želite pričati sa mnom, dođite u miru. Vaša riječ je dovoljna, kapetane, znam prepoznati gospodina, računajte s tim. Ovo je Jim. Dobro ti jutro, Jime. Natrag na pozicije. Ako mi imate nešto za reći, recite, čovječe. Upravo ste, kapetane Smollett. Dakle, evo ga. Mi želimo blago i dobit ćemo ga. Vi ćete spasiti svoje živote tako što ćete nam predati kartu. Je li to sve? Do zadnje riječi uz grmljavinu. Odbijte i od mene ćete vidjeti samo mušketu i metke. Vrlo dobro. Sad me čujte. Ako dođete jedan po jedan, nenaoružani, bacit ću vas u okove i odvesti kući da vam pošteno sude u Engleskoj. Ako nećete, dobit ćete metak u leđa kad vas sljedeći put vidim. A sad, bježite, ruku pod ruku i to brzo. Pružite mi ruku da ustanem. Ja neću. Eto što mislim o vama. Oni koji će umrijeti, bit će sretnici. Pripremimo se za borbu. Jime, ti i ja ćemo pomagati puniti oružje. Ali ja bi se borio. S mjesta. Da, gospodine. Ako smijem, gospodine, da pucam ako vidim nekoga.
Ma rekao sam ti! Hvala, gospodine. Doktore! Sve! Sve! Van, momci! Borimo se na otvorenome! Sablje! Iza kuće, momci! Iza kuće! Ja. O, momci u Brvnaru, pobjedili smo! 9 pobunjenika protiv 4. Kapetane, želim biti na usluzi. I 1 dječak. Ako uspijem vratiti brod, imat ćemo značajnu prednost. Tražim dopuštenje da ga pokušam osloboditi. Tako bismo se riješili tih groznih gusara i pronašli blago. Odlazi! Uzmi moj tanjur i prestani pričati besmislice. Kapetane, idem potražiti tog Benagana o kojemu je dječak govorio i vidjeti o komu je riječ. Možda nam može pomoći. On ide pronaći mog čovjeka dok je peren suđen. To je to. Kako vam je, gospodine? Bolje, Grej, hvala. Vješći ste u omotavanju rana, Grej. Imao sam mnogo prakse. Izvoli, to je pravi okus ruba, da. Dobar večer. Bengan? O, da, gospodine. Ja sam sirot i Ben, sirot. Jeste li ga donijeli, gospodine? Jeste li donijeli sir? To ovisi. Jeste li ikada uživali u siručak iz Italije? Ne još, gospodine. Pitam se, možete li nešto učiniti za mene? Mislim da mogu. Oprostite, kapetane Smollett. Ovaj put ću učiniti nešto dobro, kunem se. Daj mi tu bacu, O'Brien. Imaš li svoje bazo, pobi svoj ruba, moj ti ne dam. Reći ću ti još jednom, William O'Brien. Bog je moj pastir, neću željeti. On me natjerao da ležim na zelenom pašnjaku. On me poveo kraj mirnih voda.
Mislim da nitko ne upravlja tobom. Što? Zastava primirja! Dobro jutro, doktore, ukrcajte se, mogu vam ponuditi rum. Da završim poput njih, ne, hvala. Prijeći ću na stvar, Silver, gotovi ste, vaš brod je nestao. Brod je nestao. Upravo je, brod je nestao. Tišina! Nagodimo se, slažemo se da vam damo namirnice i drva za potpalu i ja ću vam liječiti ljude. Vi nam dajte siguran prolaz kroz ogradu. Velikodušan ste čovjek, doktore, ja se osjećam pomalo prepredenim, ali ništa od nagodbe dok ne dobijem kartu. Dogovoreno. Lijepo spavajte, gospodine O'Brien. Dođite, gospodine Hans. Otkud si se ti stvorio? Došao sam preuzeti ovaj brod, gospodine Hans. Do daljnjega mi se obraćate s kapetanem. Valjda kapetan Hawkins, sada biste htjeli na kopno. Da, svim srcem. Gospodine Hans, samo recite. Slušaj, ako mi daš hranu i piće i staru krpu da povežem ranu, reći ću ti kako se upravlja ovim brodom. Ne prema jugu. Gdje smo stali? Želim ići na sjever. Izgubio sam se. I ti ćeš me usmjeriti. Sjever? Pa nemam izbora. Vjerujem da smo na sjevernom sidrištu, gospodine Hans. Pogledajte tamo, kapetane. Onuda možete provući brod. Bravo, dječače. Drži se. Okreći kormilo. Samo mirno. Polako. Samo mirno. Okreći kormilo. Prokleto derište! Još jedan korak, gospodine Hans, i prosuću vam mozak. Jime, sredio bi te, ali sam zateturao. Nemam sreće, nemam. I morat ću se predati. Teško mi pada. Stari mornar poput mene, takvome mladiću, Jime. Hans!
Čekaj kad kapetan Smolet čuje da sam ja zauzeo brod. Osmi komadići! Ko je to? Osmi komadići! Dakle, to me Jim Hawkins uznemirava. Svratio si. Pa uđi, shvatit ću to prijateljski. Oduvijek si mi se sviđao. Kada vidim dječaka koji ima duha, sjetim se sebe kad sam bio mlad i zgodan. Doktor je ljut što si opet pobjegao, Jime. Ne možeš se vratiti svojima, zato ćeš se morati pridružiti kapetanu Silveru. Ja neću ti se pridružiti John Silveru. Vidio sam previše mrtvih otkad sam te upoznao. Ali moram ti reći par stvari. Eto te, na lošem putu. Izgubio si brod, ljude. Sav ti je posao propao. I želim da znaš tko ti je to učinio. To sam bio ja. Čuo sam te iz bačve s jabukama kako dika obraćaš u gusara. Ja sam prerezao brodske konopce. Sredio sam Henca i O'Briena na brodu. Ja sam taj koji se posljednji smije. Sviđao si mi se. I poštovao sam te, ali više ne. I ne bojim te se više nego što se bojim muhe. Prvo ćemo srediti Jima Hawkinsa. A sada odlazi. Stani, možda misliš da si ti kapetan ovdje, Tome Morgane? Tom je u pravu. Želi li se netko od vas boriti protiv mene? Ako netko želi, dobit će to. Sviđa mi se taj momak. Nikad nisam vidio boljeg momka. Reći ću vam ovo. Samo da vidim nekoga da je podigao ruku na Jima, računajte s tim. Sada imam posla s Jimom. Vi nevaljalci, izađite van! Slušaj, Jime Hawkins. Bio si na rubu smrti. Spasio sam ti život od njih. Ali pazi nešto, Jime. Usluga za uslugu. Ti budi moj svjedok i spasi dugog Johna od vješanja. Kažeš da je sve izgubljeno za tebe. Boga mi jest. Nema nade, Jime. Ne s ovim kukavicama. Aj kladim se da si negdje sakrio brod na sigurno. Dobro, Johne. Dobro, činit ćeš sve što mogu. Dogovoreno. Govoriš jasno kao munja. Imam izgleda. Sad se vratite ovamo. Lovci na blago. Reklo bi se da ste krojači. Ali ja sam Dugi John Silver, a vi ste moji ljudi. Ovaj dječak je naš talac, a ovo je naše blago. Dobro pogledajte. Da, Jime, stari John ima kartu. Momci, hoj, došao je doktor da vidi kako su njegovi pacijenti. Uđi. Jim? Dobro vam jutro. Imam novog stanara. Volio bih porazgovarati s njim. Gospodin Jim Hawkins, dajte mi časnu riječ kao mladi gospodin, jer to jeste vašu časnu riječ da nećete pokušati pobjeći. Da, gospodine, moju časnu riječ. Onda, doktore, uđite, a ja ću dovesti dječaka. Dogovoreno. Dobar vam dan i prenesite naše pozdrave kapetanu Smoletu. Dakle, Johne Silveru, tražiš nagodbu za sebe, jeli?
Munje mi, budala si Tom Morgan. Doktor i ostali znaju gdje je brod, sine. I ako želiš odnijeti Flintovo blago s ovog otoka, umjesto da ostaneš ovdje i pojedeš ga, zapalit ćeš vatru dok ja otpratim dječaka. Polako, mladiću, polako. U trenu će nas opkoliti, vidjeli nas da žurimo. Nećeš pokušati zauzeti brod. Rekao sam ti, Jime. Nema nade, pokušavam spasiti naše živote. Dječak će vam ispričati kako sam mu spasio život, doktore. Kada čovjek tako dugo upravlja protiv vjetra, ne držite mnogo do njega, a kamoli da biste rekli koju dobru riječ za njega. Johne, nije valjda da se bojite. Doktore, nisam kukavica. Ali svašta sam prošao i svašta činio, a vi nećete zaboraviti dobre stvari koje sam učinio kao ni loše. A sad se sklanjam i ostavljam vas i Jima nasamo. Jime, ne mogu te kriviti što si nas napustio, ali za Boga to je bilo kukavički. Znam da nisam slušao zapovjedi. I sada ću vjerovatno to platiti životom. Već bih bio mrtav da se Silver nije zauzeo za mene. Jime, neću to prihvatiti. Preskoči i pobjeći ćemo. Ne, doktore. Silver mi je vjerovao i dao sam svoju časnu riječ. Vratit ću se. Zauzeo sam brod. Djelomično srećom, a djelomično riskiranjem. Nalazi se na sjeveru. Sve što činiš je da spasiš naše živote. Misliš li da ćemo mi dopustiti da ti izgubiš svoj? Budi hrabar, dječače. I mi imamo pokoji trik u rukavu. Silver, dođi, molim te. Kako kaniš zaštititi ovog dječaka? Tražeći blago s kartom koju ste nam dali, jedino mu tako mogu spasiti život. Ako obojica preživimo ovu stupicu, daću sve od sebe da te spasim vješala. Ne trebate reći ništa više. Vjerujem vam kao svoje majci. Nosi dobru mornarsku odjeću. Bio je mornar. Tako izgleda. Imam neki predosjećaj. Vadi stari Flintov kompas. Pogledaj uz ove kosti. Ili kao što piše na karti. Istok, jugoistok, istok. Ovdje gore je naš put do zlata. Munja mi. Naježim se na pomisao na Flinta. Ovo je jedna od njegovih šala bez pogreške. Čudan čovjek, taj Flint. Ha, Jim, ubio je svog čovjeka i od njega načinio kompas. Hajdemo, momci, idemo po španjolske zlatnike, dalekozor i visoko drvo. Živcira me visoko drvo. Eno ih. Ima ih 3 na desnoj strani. Sad je sve dječja igra, prvo ćemo jesti. Što? Idemo! Ah, Stani! Ono!
svi zajedno. Ajde. Ajdemo, momci, brže. Opet se pretvorio u gusara. Ne smiješ jesti za svakog drveta u vrtu, a žena reče zmij, možeš jesti i voće s drveća u vrtu. Ajde. Nemoguće. Jime, budi blizu ako počnu problemi. Opet mijenjaš strane. Išli uz mene ili protiv mene? Uzmi ovo. Dvije Gvineje. To je blago, jeli? Momci, ovdje su njih dvojica sami. Jedan od njih je stari bogalj koji nas je prevario da dođemo ovamo, a drugi je mladunče, čije ću srca iščupati. Sada, momci! Okrenuli su se protiv Johna Silvera. Vaše oružje, molim, gospodine Silver. Imao sam sreće što je Hawkins bio ovdje. Ostavili biste starog Johna da ga isjeckaju na komadiće i ne biste ni trepnuli doktore. Ni trepnuo. Ali, doktore, gdje je Blago? Dođi, Jime. Dobar si čovjek, Jime. Bio bi sjajan mornar. Hvala, gospodine. I jesi li to ti, Johne Silvere? Što te dovodi ovamo? Vraćam se na svoju dužnost. Kad si ga pronašao, Bene? Prije 3 godine, godina 2 više manje. Kako ste, gospodine Silver? Dobro, hvala, to vi kažete. Vratite se! Vratite se! Ne! U najbližoj luci pokupit ćemo nove mornare. A onda, prijatelji, kući. Kapetane Smollett? Oprostite, kapetane, spravio sam vam jelo. Hvala, Silver. To bi bilo sve. Da, gospodine, gospodine.
Otišao je, momci, Silver je otišao s vrećom zlata na ramenu. Bomba, do šedle, bo, bodle, bo. Onda smo se jeftino riješili gospodina Silvera, što ti kažeš, Jime? Kažem da će proživjeti svoj život samo s vrećom zlata i papagajem koji govori. Bez prijatelja, doktora, bez ikog. Jer mu nitko ne može vjerovati. Gotovo ga žalim. Od ljudi koji su se ukrcali na brod, vratili su se samo 5, uključujući i mene. I neka vrag uzme ostalo. Ti,